europskih izbora, sad kada je spomenuo gospodina Pupovca, HDZ je dio EPP-a, EPP u svojim vrijednostima tvrdi da treba očuvati jezik, pisanje i tiskovine manjina, među to u Hrvatskoj spadaju i Novosti. Jeste li spremni na taj ustupak s obzirom da evo, to je vrijednost koju oni zastupaju u Europskom parlamentu? Može samo prema kameru, molim. Oprostite, morat ćemo prema kameri malo autokefalno djelovati. Dakle, to su vrijednosti koje zastupa i Domovinski pokret, sve što ste naveli. Pismo, kultura, običaji, tradicija, plesovi, pjesme, apsolutno smo za to da svaka manjina može njegovati u Hrvatskoj svoju tradiciju, kulturu i tako dalje. Međutim, kad ste se dotakli tiskovine Novosti, ne znam jeste ih ikad držali u rukama, ako jeste, mislim da ih teško možete nazvati manjinskim glasilom. A ukoliko odvojite u to, ja ću vas ili ću vam evo i proslijediti slobodno bilo kojoj redakciji da vidite kako izgleda glasilo ukrajinske manjine, rusinske manjine, pa ćete vidjeti jednu radikalnu razliku između onoga što su Novosti i onoga što su manjinska glasila. Tako da, apsolutno se radi o jednoj podvali, tu ne govorimo o manjinskom glasilu, tu govorimo o jednoj smišljenoj križaljci gdje je jedan dio novinara i ljudi koji su medijski, funkcioniraju u medijskom prostoru, gdje su si, govorimo o bivšim feralovcima, našli utočište na način da su izbjegli tržište, a žive od našeg novca, i to pod krinkom manjinskog glasila, što apsolutno Novosti to nisu i dokaza za to je milion, a najvjerodostojniji su naravno naslovnice tog istog časopisa.